stvari danas radimo historiju Srbije, znači sve od kamjenog doba do danas. I naravno prije nego što počinjemo sa klipom, znači udarite like, subscribe, znači tako supportate moj kanal i dobiju motivaciju da pravim ovakve klipove za vas. Pa, kao zove, pa hajmo početi. Znači početak. Historija Srbije je duga i kompleksna, obilježena mnogim važnim događajima poput osnivanja srednjovjekovne srpske države, borbe za oslobođenje od Otomanskog carstva, kao i sudjelovanje u Prvom i Drugom svjetskom ratu. Srednji vijek. Srednji vijek je vrijeme u kojem se pojavila srpska država, čiji počeci datiru u 9. stoljeću. Prvi srpski knez koji se spominje u povijesnim dokumentima je Vlastimir, koji je vladao u 9. stoljeću. Međutim, prva srpska država osnovana je u 12. stoljeću pod vodstvom Stefana Nemanje, koji je osnovao dinastiju Nemanjića. Nemanja je uspio ujediniti srpske zemlje i stvoriti snažnu državu koja se protezala od Jadranskog mora do rijeke Dunav. Znači, i ta država je bila Srpsko carstvo. Znači, Srpsko carstvo je bilo jedna od najznačajnijih političkih tvorevina u srednjovjekovnoj Evropi. Carstvo je osnovao Stefan Nemanja u 12. stoljeću nakon što je uspio ujediniti srpske kneževine pod svojom vlašću. Tijekom vladavine Nemanjića Srpsko carstvo se proširilo na Balkansko poluotok i postao je jedna od najvećih političkih i kulturnih sila tog doba. U doba najvećeg procvata Srpsko carstvo je obuhvatalo područja današnje Srbije, Crne Gore, Bosne i Hercegovine, Makedonije, Albanije, Grčke i Bugarske. Carstvo je bilo organizirano u provincije koje su imale svoje upravitelje, a na čelu cijelog carstva je bio vladar, srpski car. Srpsko carstvo je imalo značajnu ulogu u evropskoj povijesti jer je bilo jedna od najvećih sila u to vrijeme. Kao politička i kulturna sila, Srpsko carstvo je doprinijelo razvoju kulture, književnosti i umjetnosti na Balkanu. Mnogi spomenici srpske kulture, poput manastira Studenice i Pečke Patrijaršije, datiru iz tog razdoblja. Unatoč svom veličanstvu i moći, Srpsko carstvo se suočavalo s brojnim izazovima. Tijekom 14. stoljeća carstvo je prošlo kroz razdoblje političkih i društvenih nemira, a na kraju se raspalo nakon bitke na Kosovu polju 1389. godine. Iako Srpsko carstvo nije opstalo kao politička tvorevina, ostavilo je trajan utjecaj na Balkanu. Njegova kultura, umjetnost i tradicije nastavili su utjecati na kulturu i društvo ovog područja tijekom cijelog srednjeg vijeka i kasnije. Od 15. do 19. stoljeća. U 15. stoljeću srpska zemlja počela se suočavati s opasnošću od Turaka, koji su se već proširili na Balkanskom poluotoku. Nakon poraza na Kosovu 1389. godine, Srbija se postupno našla pod turskom vlašću. Turci su potpuno osvojili srpske zemlje u drugoj polovici 15. stoljeća, a srpska država se raspala. Od tog vremena Srbi su se borili protiv osmanske vlasti i pokušavali povratiti neovisnost. U 19. stoljeću srpska država se ponovo osnovala nakon nekoliko uspješnih ustanaka protiv Turaka. Srbi su uspjeli stvoriti modernu srpsku državu koja se protezala preko današnje Srbije, Crne Gore i dijelovi današnje Bosne i Hercegovine. Prvi svjetski rat. Tijekom Prvog svjetskog rata Srbija je bila jedna od zaraćenih strana.
srpska vojska se borila hrabro protiv Austro-Ugarske i Njemačke, ali je doživjela velike gubitke. Ipak Srbija je na kraju pobijedila u ratu, a nakon rata se ujedinila s drugim južnoslavenskim narodima u novu državu, kraljevinu Srba, Hrvata i Slovenaca, kasnije kraljevina Jugoslavija. Kraljevina Jugoslavija bila je sastavljena od današnjih država Srbije, Hrvatske, Slovenije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Makedonije. Od Drugog svjetskog rata do raspad Socijalističke federativne republike Jugoslavije. Tijekom Drugog svjetskog rata Jugoslavija je bila okupirana od strane nacističke Njemačke i njenih saveznika. U Jugoslaviji je djelovala jak pokret otpora, a najpoznatiji je bio partizanski pokret pod vodstvom Josipa Broza Tita. Partizani su uspjeli osloboditi Jugoslaviju i stvoriti Socijalističku federativnu republiku Jugoslavije nakon rata. Nakon Titove smrti 1980. godine Jugoslavija je počela prolaziti kroz političke i ekonomske probleme, što je dovelo do raspadanja Jugoslavije i niza ratova u 90-ima. Srbija je bila jedna od glavnih aktera u tim ratovima, posebno u ratu u Bosni i Hercegovini i Kosovu. Od završetka rata do danas. Nakon rata Srbija se suočila s brojnim izazovima, uključujući obnovu ratom uništene infrastrukture, nisam to dobro rekao, borbu protiv korupcije i organiziranog kriminala te pokušaj integracije u Europskoj uniji. Danas Srbija je samostalna i suverena država koja nastoji unaprijediti svoju ekonomiju i društvo. Srbija je također aktivni sudionik u regionalnoj suradnji i međunarodnim odnosima, a njeni građani su predani razvoju svoje zemlje i napretku prema boljoj budućnosti. I na kraju zove, to je otprilike sve. Znači sve smo prešli, prešli smo sve, od početka, kad je tek prestala, srpska država je zemlja kako hoćete, i kao zove, imamo srpsko carstvo, pa od 15-19 stoljeća, prvi svjetski rat, pa od Drugog svjetskog rata do raspad SFRJ, i od završetka rata do danas. Sve smo to prešli i kao zove, da još napomenem, ako ste uživali u ovom klipu, naravno udarite like, subscribe, jer kao zove da mogu naravno ovako pratiti klipove. Ja sam govorila o drugim klipovima, neće sam biti samo ovako država na Balkanu, neće sam biti samo da radim historiju neke države, nego recimo da radim neke igrice i to sve. Kao zove da vam nešto kažem, radit ću Minecraft, pa kao zove vi se pripremite za to, uračemo neki kao serijal, sigurno će biti survival, ali kao zove eto, pa vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!